Poštovani posjetioci YouTube kanala Kulturnog centra Novog Sada, dobar dan. Prošli put smo pričali o Africi, a pre toga o Đenovi i o Liguriji. Stali smo na granici sa Toskanom, pa je vreme da nastavimo. Dosije Toskana, vodič za gastropolitičke početnike. Tako sam naslovio današnju priču. Više letnju nego politikološku, više raznovrsnu nego li previše dubioznu. Da li ste skoro gledali filmove Viskontija, Bertolucija? Kad ste posljednji put čitali Dante ili Boccaccia? Da li ste ikada čitali ili da li ste barem čuli za Kurta Eriha Suckerta? Gastroegoist danas vas vodi kroz autentična gastronomska iskustva Toskane i glasno razmišlja da li je moguće da je jedan mali firentinski činovnik poznat po imenu Niccolò Machiavelli, zaista glavni krivac za globalni moralni sunovrat današnje politike. Dosije Toskana, vodič za gastropolitičke početnike. Italija je bila podeljena na 9 država, to smo barem jednom već do sada rekli, dok je severom Italije, Lombardijom i Venecijom vladala Austrija. Razvijeni sever, pre svega Pijemont, težio je ujedinjenju tražeći nove resurse i nova tržišta. Pijemont je uz pomoć Francuske poveo rat protiv Austrije sa namjerom priključenja Lombardije i Veneta Pijemontu. Okončanjem ustanka i nakon referenduma 1860. Parma, Modena i Toskana, evo ih ovde, sve tri, se priključuju Pijemontu. Iste godine dolazi do priključenja kraljevine dve Sicilije nakon pada dinastije Borbona u Napulju, što bi mogla biti jedna od naših narednih tema. Time je 1861. nikako 1961. Vittorio Emanuele II. Postao prvi italijanski kralj. Ustavom iz 1948. zemlja je podeljena na 20 regija koji imaju svoj parlament, vladu i premijera, pa i Toskana. Viši stepen autonomije uživa 5 regija, a Trentino, Južni Tirol ima 2 glavna grada i vrlo komplikovano upravljanje. Toskana je površine 22.990 km, dakle nešto nalik našoj Vojvodini. Broj stanovnika je međutim gotovo duplo veći, 3.686.000. Najveći gradovi su pored Firence, koja je glavni grad regije, kao što je to istorijski pripadalo i koja ima oko 380.000 stanovnika u gradskom jezgru. To su gradovi Prato, neposredno ispred Firence, koji se nalazi 195.000 i Livorno, Luka na moru, od 160.000. Toskana je zaštitila 120 rezervata prirode, a pod UNESCO zaštitom je čak 6 celina. Jasno vam je da je turizam u Toskani vrlo razvijen, da je turistička industrija, možemo slobodno reći, značajno doprinosi ukupnom prihodu ove regije. Kad kažemo Toskana, obično mislimo na Firencu, obično mislimo na kulturno i materijalno nasleđe firentinske države. Međutim, ja ću vam ispričati priču onako kako sam se ja upoznavao, odnosno moja porodica, kako se upoznavala sa Toskanom. Mislim da sam vam već jednom govorio o tome. To je bio pun pogodak porodični. Strpate porodicu u automobil, rezervišete što možete da rezervišete, krenete prut Italije i zabijete se u sela, bilo da je u pitanju Veneto ili Toskana, i krenete u lagani obilazak i lagano upoznavanje. Kada se uđe u Italiju, najbolje se zaustaviti negde oko Treviza, tamo je Prosecco, to je aperitiv, s time se u Italiji počinje svaki obrok, pa je, čini mi se, dobra prilika da stanete i da malo Prosecca konzumirate. Kaže, malo Prosecco, inače slabo, oko 11% alkohola, čak i kad vozite neće vam smetati. Mesto koje bismo mi izabrali za noćenje jeste Ferrara. Ferrara je u Emiliji-Romanji, negde na pola puta između Venecije, na primjer, i Bolonje. Ferrara je fantastičan mali gradić u kome nema turističkih gužva, izuzetno očuvano istorijsko jezgro, ima pod zaštitom UNESCO, bila je grad muzike, svojedobno materijalno i kulturno blago je većinom zaostavština plemičke porodice d'Este. Ferrara je grad bicikala, oko grada postoji krug, ceo grad je opasan vodenim kanalima, jedan general je projektovao grad, ali naš cilj nije da pričamo o Ferrari, već da je spomenemo kao idealnu priliku da se tu za pristojan novac prenoći u vrlo dobrom smeštaju. Ovaj grad je grad u kome su snimani mnogi filmovi. Jedan od njih je i čuveni film Obsesija iz 1943. godine Lukina Viscontija. Conte Don Lukino Visconti di Modrone, kako je zapravo puno ime i titula ovog italijanskog režisera, rođen je u Milanu, jednoj od najbogatijih porodica severa. Iako je u mladosti bio pod velikim utiskom fašističkih parada, vremenom iskazivao otvoren otpor prema Mussolinijevom režimu, okrivivši buržuaziju za predaju zemlje tiraniji. Njegov prvenac, film o koji sam već pomenuo, fašisti su zabranili zbog brutalno realističnih prikaza likova iz radničke klase koji pribegavaju kriminalu radi opstanka. Ovaj film je danas priznat kao pionirsko delo italijanske kinematografije i u Ferrari postoji stalna izložba fotografija sa snimanja iz samoga filma. Viscontijevo naknadno priključenje pokretu otpora i komunistima tokom Drugog svjetskog rata potisnulo je u zaborav njegovo rano oduševljenje fašizmom i salonsko druženje sa Mussolinijevim sinom Vitorijem Mussolinijem. Međutim, u tom društvu je bio i Rossellini, i Fellini i većina vodećih tadašnjih italijanskih filmskih umetnika. Ova priča je zapravo nezvanična i neautorizovana adaptacija romana Poštar uvek zvoni dva put Jamesa Mallahana Caina iz 1934. godine. Ona je sa svom surovošću prikazala u krupnom planu socijalni element iz ovoga romana koji će u nekim filmovima koji smo mi kasnije gledali, pre svega onaj sa Jack Nicholsonom, biti potisnut, više će govoriti o karakteru, o pojedincima. Dakle, fašistima se nikako nije svideo ovakav mračan i taman prilaz neorealistički Viscontija i film je odmah stavljen na listu zabrane. U vreme kada su samo Bog, porodica, veliki uspjesi italijanske nacije dolazili u obzir da se postave na filmsko platno, ovaj film je itekako smetao. Zašto vam pričam o Viscontiju, o Ferrari, a ova tema se zove Dosije Toskana? Zato što postoji jedan drugi čovjek, jedan drugi umjetnik iz paralelnog vremena s kojim želim da napravim paralelu. Kada produžite od Ferrare prema Bolonji i dalje prema Firenci, proćete pored predela da je sniman veliki politički, istorijski italijanski film koji sam već isticao, dakle Novecento, 20. vek, koji svako ko ima bilo kakav interes prema politici, pa makar i da bude lider sigurnih glasova, treba da pogleda. I put obično početnika gastropolitičkog vodi u Firencu. Ali ja imam predlog da pre Firence, neposredno pre Firence, skrenete prema Pratu. Prato je drugi grad po veličini u Toskani, a iznad Prata, na jednom brdu, nalazi se mauzolej Curzia Malapartea. Dakle, ovo je mesto koje je on lično obeležio za života kao mesto gde bi želeo da počiva. Na ovoj kamenoj ploči piše nešto na italijanskom što bih ja sažeo otprilike u sljedeću misao. Moj život ne bi imao nigde drugo smisla sem ovde, u Toskani, u Pratu. Curzio Malaparte, čije pravo ime bilo Kurt Erich Suckert, dakle to je onaj čovjek sa početka ove priče, je kontraverzna istorijska ličnost koju ću ja dati verovatno značaj koji ona možda i ne zaslužuje. Ili barem dobar deo sveta misli da ne zaslužuje. A Curzio se potrudio da ga ne vole ni u Italiji, ni na zapadu, ni širom sveta. Shvatit ćete i vidjet ćete o kakvom čoveku je reč. Curzio Malaparte je jedna vrsta silske figure, ako je Bonaparte bio dobar deo nečega, Malaparte je loš, bolestan, zao deo nečega. Dakle, on je svoje ime, on je bio Nemac poreklom, otac mu je bio ekspert za farbanje recikliranog tekstila, jer grad Prato je italijanski Manchester i dan danas veliki centar za obradu tekstila i za njegovu reciklažu. I Curzio je već ovom promjenom imena hteo tom figurom nešto da saopšti javnosti. Bio je zagovornik, ali i zatvorenik fašizma. Učestvovao je u fašističkom maršu na Rim, veličao javno iskazivanje moći, discipline, reda, rada, ali ubrzo je postao veliki kritizer i veliki protivnik. Bio je javni protivnik prvo i najpre Hitlera i nacizma, potom i Mussolinija, ali i saveznički zatvorenik. Pred kraj rata, kao ratni reporter, optužen je da je zapravo bio nacistički špijun. Ratne epizode u kojima Malaparte ima ulogu svedoka iz Poljske, Finske, Rumunije, Ukrajine i Jugoslavije postale su okosnica njegovih romana Volga se rađa u Evropi iz 1943. Kaput iz 1944. i Koža iz 1949. godine. Ovaj čovjek neverovatno avantarističkog duha, lojalan samo sebi, svojim strastima, principima i instinktima, bio je ratni reporter i kao takav se kretao širom ratišta u Evropi u Drugom svjetskom ratu. I napisao je svedočanstva koji su neka vrsta miksa literature, fikcije, ratnih izveštaja, istina, njegove verzije istine. Dakle, jedno potresno svedočanstvo koje za one koje imaju želju da začitaju takvo štivo i tekako ima magnetsku moć. Međutim, ovaj čovjek je bio rafiniranog ukusa, posvećeni hedonista, neki kažu, verovatno s pravom, izraziti egoista i narcis. O tome svedoči ova kuća na ostrvu Capri, koja je podignuta 1943. godine uz veliku pomoć tadašnjeg italijanskog ministra inostranih poslova i Mussolinijevog zeta grofa Ćana. Pogledajte kako ova kuća izgleda na tim hridima. Do nje morem gotovo nemoguće prići jer su talasi užasno jaki. Sa kopna preko 100 stepenika vodi do nje. Lokalnom seljaku je dao novac da se podigne taverna negde na ostrvu na putu do te kuće da njegovi gosti mogu da odmore kada dolaze. Dakle, nije ga bilo lako uznemiriti. Ono zbog čega ja ovu kuću pokazujem nije što je ta kuća danas jedan od primjera arhitekture svoga vremena, što se nalazi u gotovo svim atlasima, magazinima, nego vam pokazujem zato što je ovo Toskana na Kapriju. Na Kapriju su kuće bele, koristi se kamen često, najčešće zapravo. Pogledajte ovu kuću, rađenu je u terakoti, to su boje Toskane. To su boje koje podsjećaju na bilo koje mjesto u Toskani, poput ovoga Piazza del Campo u Sijeni. Ova kuća je zaštitni znak visoke mode. Gotovo da nema velike evropske kuće koja nije koristila ovaj objekat za fotosession ili kako se to već zove. Jedne godine je Kanski festival otkupio prava da ovu kuću stavi na naslovni plakat. Ovdje je Kate Moss. Prozori su rađeni kao galerija, dakle svaki prozor je zapravo neka vrsta pejzaža, a ovo je Curzio Malaparte u svojim najboljim godinama, dakle vidite kakav je to šminker bio za to vreme. Šta ova kuća još govori? Ova kuća govori o tome da je Curzio Malaparte razočaran kapitalizmom, razočaran Evropom, o tome ćemo reći još koju reč, otišao pred kraj života u posetu Rusiji i Kini, bio impresioniran Kinom, oduvek su ga privlačile te totalitarne ideologije i te masovne prosto pokazivanja moći i strasti. Tamo mu je pozlilo, vraćen je u zemlju, a ovu kuću je zaveštao državi Kini. I onda se vodio spor, njegova porodica je dobila taj spor, pozivala se na to da je on bio na samrti, da nije bio pri čistoj svesti i to je ostalo u porodičnom vlasništvu i danas je to jedna fondacija koja upravlja tom kućom i jednim zaleđem iza toga. Knjiga Kaputa koju niste pročitali treba da je pročitate. Ova knjiga je nešto, rekao sam, kao i sva njegova izdanja, zapravo između fikcije, romana, ratnih izveštaja. Ovo je jedan odlomak koji vrlo verovatno znate, ali ću vas podsjetiti. Prošlo je poduže vreme od kako nisam video Antu Pavelića. Kada sam ušao u njegov studio, primetio sam da je promenio mesto nameštaja. Dok smo razgovarali, ja sam posmatrao korpu od vrbavog pruća postavljenu na njegovom stolu, na levoj strani od poglavnika. Poklopac je bio podignut, vidjelo se da je korpa bila puna morskih plodova, tako su mi izgledali, rekao bih, ostrige, ali izvađene iz ljušture. To su ostrige iz Dalmacije, upitao sam poglavnika. Ante Pavelić je podigao poklopac korpe i pokazujući te morske plodove, tu ljigavu i pihtijastu masu ostriga, rekao je, osmehujući se sa tim svojim dobrim i umornim osmehom, to je poklon mojih vernih ustaša, 20 kilograma ljudskih očiju. Curzio Malaparte je susrete sa Pavelićem opisivo kao susrete sa kulturnim čovekom, sa čovekom koji deluje kao hrišćanin, sa čovekom koji je imao manire, koji je poznavao italijanski jezik, govorio ga je sa toskanskim dijalektom. Dakle, njegov prikaz ličnosti, istorijskih činjenica, događaja jeste jedna mešavina, ali vrlo autentična, otvorena, iskrena. On nije čovek koji je ideologiju pretvarao u literaturu. On je čovek koji je literaturu koristio da opiše i raskrinka ideologiju. Zato ako čitate ovu knjigu i čitate njegove susrete sa Pavelićem, imat ćete različite prikaze, različite utiske o tim susretima. Imali smo sreće zato što je Službeni glasnik izdao jednu izuzetnu knjigu o Malaparteu, Malaparte, život i legende. Nju je napisao Maurizio Serra, italijanski diplomata. U toj knjizi gospodin Serra kaže: mogu se naći brojni i to sve odlični razlozi da ga ne volite. Curzio Suckert, zvani Malaparte, taj prokleti toskanac, komedijant i mučenik, tipičan je primjer prvoklasnog pisca koji svoj talenat plaća ljudskim nedostacima, čak i manama. Mitoman, egzibicionista, lakom na novac i na zadovoljstva, kameleon spreman da služi svim vlastima i da ih upotrebi za svoje ciljeve, poput nekog kaljostra moderne književnosti, poput savjeta iz Machiavellija, o kome ćemo kasnije nešto reći. U ovom delu namjera nam je da odbacimo te stereotipe, kaže Serra, koliko god je moguće da pokažemo ličnu doslednost i modernost ovog proročkog tumača dekadentnosti Evrope u suočavanju s novim globalnim silama, Sovjetskim savezom, Sjedinjenim Američkim Državama, Kinom, ideologijama masa, fašizmom, komunizmom i maoizmom. Dakle, Curzio Malaparte je i zbog ovoga meni veoma interesantan, zato što je on nezaobilazan lik u politikološkom izučavanju, u političkom nasleđu Evrope nakon Drugog svjetskog rata i tokom njega, i neobičan, važan čovek kada govorimo o Toskaniji i ovom našem malom gastropolitičkom vodiču. Roman koji ću ja pominjati kada budem pričao o Napolju, ako bude bilo prilike, i Kraljevine dve Sicilije, je roman koji je na mene ostavio stravičan utisak. Kad kažem stravičan, zaista tako mislim, jeste roman Koža. Ovaj roman govori o tome kako je 1943. godine epidemija kuge buknula u Napolju i to istoga dana kada su jedinice savezničke vojske ušle da ga oslobode. Curzio Malaparte, za razliku od Boccaccia, koga ćemo kasnije spomenuti, ne beži od kuge, ne želi da pobegne od toga. On je naprotiv izmišlja na neki način, ubacuje u igru preko svake mere i pokušava da u tom jednom istorijskom ludilu gde se gubi granica šta je sloboda, a šta je okupacija, gde se gubi granica šta je dostojanstvo, a šta koža, počinje ovu priču. Kuga koja se iz Napolja širi malo po malo po celoj Italiji, celoj Evropi, ne kvari telo, nego dušu. Ovo je iz opisa knjige. Epicentar epidemije Napolje pretvoren u pakao degradacije. Veterani raspuštene italijanske vojske mole za rad. Prostitucija je široko rasprostranjena, izgladnele majke izneli su na ulicu svoju mizernu robu. Dečake i devojčice od 10-tak godina. Sve se svelo na borbu za puko preživljavanje. Ne za slobodu, dostojanstvo, čast, za spasenje duše, nego za spas gole kože. Užasno težak i naporan roman. Ovu fotografiju ste gledali kod mene u mojim predavanjima, prezentacijama više puta ove slike iz Doma za maloletne prostitutke u Napolju 1948. godine. I kada smo govorili o podvođenju Uda i devojčica u Afganistanu, ja sam postavio pitanje, ako je 1948. godine ova devojčica imala ovoliko godina, sa koliko godina je uveseljavala svoje oslobodioce? Curzio Malaparte užasno, realno, brutalno sa ljudskog stanovišta i sa stanovišta ljudske prirode govori o oslobodiocima, o tome kako ih vodaju, kako ih čereče, otimaju. Svi su žrtve u toj priči. Ovdje se ne radi o nekom samo sukobu oslobodilaca i oslobođenih. Dakle, o jednom potpunoj eroziji morala, o jednom potonuću Evrope, kako on to vidi. Iz pogovora ove knjige, koju je napisao Milan Kundera, pročitat ću vam i ovo. Oslobodioci su okupirali Evropu i od samog početka promjena je bila jasna. Evropa, koja je do juče svoju istoriju smatrala uzorom za čitav svet, osjetila je koliko je mala. Tu je bila Amerika, blistava, sve prisutna, ponovo osmisliti i preoblikovati svoj odnos prema njoj, dakle prema Americi, postalo je za Evropu nužnost od prvorazrednog značaja. Ništa se ne dešava bez prošlosti, ja bih rekao kao da se nalazimo u sličnom trenutku. Malaparte je to video i opisao bez ikakve želje da proriče političku budućnost Evrope. Ono što ga je fasciniralo, kaže Kundera, bio je novi način postojanja, novi način osjećanja onoga što je evropsko, koje će od sada biti određen sve snažnim prisustvom Amerike. Meni se čini baš kao i danas. U ovom romanu Koža postoji jedan strašan opis užasne večere. Neću vam detalje govoriti, pričat ćemo o Napolju koji me je podsjetio na Bulgakova, pa ovo ostavljam kao trag javni podsjetnik za priču o Napolju i paralelu sa Majstorom i Margaritom. I evo nas, napokon smo stigli na reku Arno, napokon smo stigli na Stari most, napokon smo došli do Firence, do grada koji je vratio osmeh na lica ljudi posle mračnog srednjeg veka. I vi ćete u Firenci se upoznati sa Davidom ili ćete osvežiti poznanstvo. U januaru 1504. godine statua visine 4 metra i 10 centimetara i teška 5 tona otkrivena je pred očima komisije Opera dell'Uomo i Gonfaloniera Firentinske republike Piera Soderinija. Svi su bili iznenađeni, svi su bili začuđeni grandioznošću, ali i detaljima. Pogledajte ove detalje na ruci. Dugo su većali gdje će sa tom statuom i ta statua je promenila nekoliko mesta. Na kraju je završila pod krovovima akademije da se sačuva od vremenskog uticaja, a vi ćete se zapravo slikati sa njenom replikom. Kako god, obićete bašte Bobolija, vidjet ćete sve ukupno nasleđe, dobro ćete se našetati, valja da budete i fizički pripremljeni, a ne samo kulturno informisani. U svakom slučaju, Toskana i Firenca nude sve za svakoga. I kulturu, i istoriju, i galeriju upotrebnih vrednosti, dakle, poput ovih cipela, radnja se nalazi neposredno ispred bašta Boboli, mali šegrati koji tamo rade, ne smiju glavu da dignu kad uđete unutra, da razgovaraju sa vama, red, radi, disciplina, baš kao u vreme renesanse koja je bila za one koji nisu bili vrh, gotovo jednako surova kao i bilo kad drugo. Međutim, kad pregledate sve muzeje, kada pogledate svu materijalnu lepotu, ja neću o tome pričati, to imate, znate, na gomili mesta. Samo ću vam reći David, šifra David, postoji jedan mali hotel na obodu reke Arno koji se zove David. Potražite ako vas zanima, izuzetan smeštaj, jako korektne cene, velika dostupnost, lako doći autom, pošto smo krenuli autom na put. Dakle, eto to nekom ostane kao neki praktični savjet. U Toskani je rođen, u Firenci, tačnije, je rođen Dante Alighieri, 1265. godine. U Arecu, dakle nešto severno-istočnije od Firence, rođen je Francesco Petrarka, 1304. A u Certaldu, pored Firence, umro je, a tu je rođen Giovanni Boccaccio, 1313. Ovi velikani su što direktno, što posredno, što deleći ideale, što razlikujući se po njihovom odabiru, neka su se i sukobljavali, najznačajnije uticali na stvaranje italijanskog jezika, pre svih Dante. Do tada sva dela su objavljivana isključivo na latinskom. Komedija Danteova, koji će Boccaccio dodati onaj deo božanstvena, je zapravo prvo veliko delo napisano narodnim jezikom na toskanskom dijalektu. I onda će ga svi drugi pomalo slediti. Petrarka se povremeno stidio svojih spevova na narodnom jeziku, ali će ga upravo oni proslaviti. Tu u Firenci je rođen 1469. Niccolò Machiavelli, mali firentinski birokrata, čovek čija će misao obeležiti istoriju političke filozofije zapravo. Danteovo najpoznatije delo, božanstvena komedija, rekao da je to i Boccaccio učestvovao u imenovanju, opisuje njegovo putovanje, znate, kroz Inferno, pakao, čistilište, purgatorio, raj, paradizo. Sa pisanjem dela otpočeo 1307. Nakon smrti njegove muze, Beatriče, a posljednje redove je ispisao neposredno pre svoje smrti 1321. Komedija je nastala kada je Dante shvatio da su njegovo bavljenje politikom kao i njegov častan povratak u Firencu stvar prošlosti. I ovo je interesantno, i Machiavellijev vladalac je nastao kad je bio izgnan. Dakle, Firenca, bez obzira na komunizam, renesansu, da velikodušnost Medičije i svih ostalih vladara, zapravo se povremeno odricala velikih ljudi, ne smatrajući ih tako velikim u tom vremenu, međutim, mi ćemo tome presuditi. Ja vam samo dajem crtice, podsjećanje, pretpostavljam da ste s velikom većinom ovoga upoznati, ali eto, prosto neku malu inicijaciju da se vratite tome ili ako slučajno niste, da se upoznate. Dekameron je jedno od najznačajnijih dela italijanske književnosti. Dekameron 10 dana Boccaccio je napisao u vreme kada je Firenca zahvaćena kugom. Zapravo je to bio Boccacciov beg od samrtne Firence. 7 devojaka i 3 momka u zaleđu Firence, u onome što danas se zove turistički fiorentinski krug. Svaki dan pričaju priče na drugu zadatu temu. I ovo je potpuno suprotno od Curzia Malapartea. Znači, ovo je beg u erotiku, u zabavu, pa na neki način možda i u sarkazam i u misli koje su dublje nego što same priče zvuče, ali sa druge strane, kažem, Curzio Malaparte je ušao pravu kugu. Šta više, uneo je kugu u svoju priču da bi pojačao taj užas ljudskog istorijskog kotla. Rekao smo, Machiavelli je napisao Vladaoca. On je rođen iste godine kada je Lorenzo de Medici, Lorenzo veličanstveni zapravo, započeo svoju 24 godine dugu eru, eru renesanse i preporoda. I u tom dobu Machiavelli biva i ponižavan i podcenjen i tek kada je prognan iz Firence napisao je Vladaoca koji je objavljen 6 godina nakon njegove smrti. I ubrzo bio je zabranjen papskim dekretom, a sam Machiavelli će od strane tek osnovanih jezuita, koji su bukvalno godinu ili 2 dana pre toga osnovani kao crkveni red, dobiti nadimak đavolji pomoćnik. I oni će spojiti Machiavellijevu misao sa onim da cilj opravdava sredstvo. Mnogo je redova napisano o Machiavelliju, mnogo redova o ovoj jednostavnoj knjizi koja je bila deo literature gotovo početne na Fakultetu političkih nauka. Ova knjiga izdata 1982. Jedna od prvih knjiga koju sam kupio jer sam te godine upisao fakultet, otišao u vojsku na Vis i 1983. krenuo sa ovom i još nekim knjigama da se interesujem za političku istoriju i političku misao. Machiavelli je bio mali birokrata, činovnik koji čak nije bio ni ambasador. Često bi zbog toga bio ponižavan. Često bi oni gde je slan u nekakvu misiju protestovali zašto se činovnik onižeg ranga šalje da se susreće sa njima. Živeo je sa tim poniženjem. I pisao je ovu knjigu kada je bio proteran i zatvoren na jednom imanju i kada je mislio da mu nema povratka. A bilo mu je povratka. Dakle, Machiavelli nije nikakav uspešni savjetodavac nekih groznih istorijskih likova. Čovek koji je pravio monstrume, on je samo mali, iskreni birokrata pod znacima navoda koji je želeo da Firenca dobije savršenog vladara, koji je želeo da dobije vladara koji je u stanju da bude i dobar i moćan i da se igra sa tim stvarima. Pre će biti da je ova knjiga nastala iz njegovog osjećaja da ljudima dobro nije imanentno po rođenju. Evo, kao što rekoh, ova knjiga je napisana sa dobrom željom da Firenca dobije savršenog vladara. Ovo drugo bit će da je dobrim delom tumačeno i pridodato van njegove kontrole, van njegovih moći i van njegovih želja. Imate mnogo knjiga napisano. Ono što se treba pročitati kog zanima Machiavelli je svakako nama bliska knjiga Kostača Voški, Machiavelli. Iza Machiavelli je ostalo i crnohumorno sećanje na njegov večni odlazak kada na samrti, na zahtev sveštenika da se odrekne đavola, izgovara reči: "Plašim se, oče, da sada nije vreme da stičem neprijatelje." Ovaj čovjek je tokom života, pa sve do njegovog kraja, bio stalno ponižavan od ljudi koji su bili viši na hijerarhijskoj lestvici. I to zapravo govori o tome da je jedna od njegovih misli savršeno bila istinita. Kada je pokušao da se vrati na mesto sekretara u novoj administraciji, ubeđen da će dobiti to mesto kao već dokazani i diplomata, i mislilac i sve, naprotiv, niko nije bio za njega. Svi su imali nešto da mu zamere. I to seća na njegovu misao koja kaže da, ja ću parafrazirati to, koja kaže da ljudi uzvraćaju samo na male nepravde koje im počinite. Kada im počinite velike nepravde, oni osjećaju strah i nisu spremni na osvetu. On je činio male nepravde i zapravo se ga one na kraju pomele sa istorijske pozornice, jer nije uspeo da se vrati čak ni na to osrednje birokratsko mesto. I ja lično sam ovu knjigu, znajući kasnije tek njegovu biografiju, poznajući se, doživeo kao jednu vrstu njegove osvete zbog njegovog stava prema ljudima koji kaže: ljudi su uglavnom mrđavi ako ih nužda ne natera da budu dobri. Međutim, pojam Machiavellija i makijavelizma je potpuno izašao van granica njegove političke misli, van granica njegovog poznavanja istorije politike od antičkog sveta do vremena u kome je on živeo, dobije potpuno nov smisao. Ovdje su reči profesora Aleksandra Fatića, ja ću vam pročitati zato što zapravo sažimaju ono što mi danas podrazumevamo pod makijavelizmom. Ovo je pojam koji izlazi van sfere politike, znači odnosi se na ukupan pojam makijavelizma u svakodnevnom životu. 70. godina prošlog veka, kaže profesor Fatić, američki psiholog Richard Christie formulisuje patološku crtu ličnosti koju je nazvao makijavelizam. Christie i njegovi saradnici su formirali i psihometrijski instrument test ličnosti koji meri makijavelizam. Test nosi naziv Match 4, Match 4. I od tada se koristi kao deo standardnog psihološkog instrumentarijuma za procenu ličnosti. Makijavelizam je neposredno potom zvanično uključen u takozvanu psihološku crnu trijadu. Psihopatija, sadizam i makijavelizam, a kasnije je ta trijada proširena na crnu tetradu, koja pored navedenih toksičnih crta uključuje i narcizam. Merenjem ovih osa ličnosti dobija se slika kompozitne patologije, jer se osobine i vrste ponašanja prepliću između sva 4 tipa toksičnosti. Makijavelista se ne uspinje u hijerarhiji kompetencija, već samo u hijerarhiji statusne korupcije. Interesantne misli, sažete vrlo precizno, ja sam želeo da ih prenesem. A onda, nakon Firence, možete krenuti na bilo koju stranu, svaka će biti jednako interesantna. Ovo je San Gimignano. Kako Amerikanci vole da kažu, Manhattan Toskane. Oni vole da imaju ta poređenja, kao da je Manhattan ili kao da je Amerika starija i tako dalje. Ali ovi takozvane kule, oblakoderi, zaista podsjećaju na današnje savremene gradove. Neko kaže da je ovo dizano zbog moći, ja mislim da je dizano zbog sigurnosti, tako sam i čitao. Dakle, to je bilo vreme velikih osveta, krvnih osveta. Ove kule su davale priliku porodicama da dalje vide da se bolje brane. Jedna slika izbliza San Gimignana, u ovom gradu je sniman Čaj sa Mussolinijem i gomila drugih filmova. Ovo je jako mali gradić, ja sam imao prilike da ga dobro upoznam, šarmantan, jednostavan, za obići, kad kažem jednostavno smislu za obići, za upoznati. Na obodu grada postoji niz domaćinstava, malih hamleta, malih vinarija gde možete prenoćiti za skroman novac, ali ima jedna zamka, nešto ću je kasnije. Evo, sad ću je zapravo spomenuti. Mi smo bili, prvi put kad smo išli, išli smo u aprilu jedne godine. Vremenska prognoza je bila kao odlično vreme će biti. Nismo se spremili garderobom, iako smo mogli da ponesemo veliki gepek. Došli smo tamo i bilo je užasno hladno. Prostor koji smo zakupili bila je jedna stara vinarija u kojoj je bio jedan apartman. Silvio je bila naš domaćin. To je familija koja se bavi proizvodnjom maslinovog ulja, vinograda. To su školovanje ljudi, prosvetni radnici koji su nasreli na priču o velikoj šansi Toskane, uzeli kredit kad je Evropska zajednica, odnosno Unija, davala te kredite, napustili svoje poslove i počeli da žive ni malo lak život. I smeštaj je bio dosta skroman sa cenom, ali kad upalite grejanje, na kraju ispadalo da je grejanje na gas skuplje mnogo nego što je to sam smeštaj. Ali te prostorije koje smo mi zakupili, uopšte ne razmišljajući, to je visina 4-5 metara, neki dnevni boravak, spavačne sobe su bile male, normalne. Mi smo na kraju vreme provodili u spavačnim sobama, malo se grejući i pitali Silviju da li je moguće. Žena je donela račune od svog stana i tada, pre 10 godina ili 12, koliko već ima, od toga nam je pokazala mesečni račun za stan od 120-30 kvadrata. Bio oko 1200-300 evra tada. A San Gimignano je vazdušnom linijom, na primjer, 35 km od Jadranskog mora, na nekih 300-400 metara od morske visine. Ona je pitala koliko bi koštalo grejanje za ovakav stan u Novom Sadu. Ja sam preračunao i otprilike rekao da je to negde oko 100 evra mesečno, s time što se plaća 12 meseci, pa bi to u njenoj matematici bilo 200 evra mesečno, jer ona plaća otprilike 5-6 meseci grejanje. Njeno pitanje je bilo vrlo simpatično. A šta ćete vi u Evropskoj uniji? Dakle, ovo su ljudi koji su ubačeni u jednu mašinu koja je iz početka delovala vrlo bajkovito, dobili su kredite, a onda je krenula mašina da naplaćuje. Stalne promjene etiketa, stalne promjene njima iz Brisela na tu malu skromnu farmicu dolaze inspektori, beleže etikete, stalno se vrše novi standardi i oni su stalno negde na ivici da dignu ruke od toga, barem je tada nama tako rečeno. Nije kod svih tako, ima ljudi koji su napravili ozbiljan i veliki posao, imali smo priliku i takve ljude da upoznamo. Kako god, ako krenete od San Gimignana dole, idete prema moru, idete prema Volteri. Ako krenete na sever, doćete u Arecu. Arecu je jedan fantastičan grad, zbog svog položaja nije toliko popularan tim turističkim turama. To je grad u kome je snimljen film Život je lep i mnogi drugi filmovi. Zaista jedan potpuno vremeplov grad onako lep za videti. Kažem, na jugu je Voltera, svi ti gradovi liče jedan na drugi. Znači, verovatno će vaši mlađe sapotnici, dok ne napune neki ozbiljni broj godina, reći pa ovo je sve isto i zaista kad pogledate, velika većina tih mesta podsjeća, isti su materijali, svako mesto ima svoju crkvu ili ako je veće neku katedralu, duomo i tako dalje. U svakom slučaju, kažem, ako ste prema jugu, sigurno ćete vidjeti Volteru, Masu Maritimu. Međutim, ono što je nezaobilazno u vašoj turi je Sijena. Sijena je grad koji je mene kupio atmosferom, estetski, znači Toskana je gužva, pardon, Firenze je gužva, Firenze su turisti, redovi pred muzejima, redovi pred parkovima, redovi za hranu, a Sijena je, barem u prilikama kad smo mi bili, mi smo se trudili da budemo van udarne neke sezone turističke, zaista grad koji ima tako jedan šarm, tako jednu život teče u laganom ritmu atmosferu. Naročito je lepa kada su hladni dani, bilo da je proleće hladno ili jesen, i kada ste u prilici da na glavnom trgu u Sijeni, Piazza del Campo, na ovu terakotu legnete, pokupite svu toplotu i svu energiju koju je ovaj veličanstven grad, koji je istorijski na kraju Firenca poklopilo u svakom smislu, posjeduje i ima. Evo, mislim da se ovo je jedan trg u Sijeni. Ovdje je reč o najstarijoj živoj banci na svetu. Od Sijene predlog je da se krene na jugoistok. Fantastični pejzaži, gde god da krenete nećete pogrešiti. Nemojte zaobići Pijencu, jedan izuzetan grad, jedan pokušaj savršenog malog grada na malom brežuljku. Papa Pije, jedan je rođen ovde, ovo je katedrala u Pijenci mala. Pijenca je poznata po pekorinu, po ovčijem siru, čitavo bogatstvo fantastičnog sira ćete susresti u ovome gradu po vrlo, vrlo povoljnim cenama. Usput ćete nailaziti na imanja, nailaziti na Hamlete, to je grupa objekata koja je zapravo prati centralni objekat. Prolazit ćete kroz jedan region, Val di Orsiju, gde odakle potiču ovi pejsaži, koji deluju toliko bajkovito i slikovito da na momente ne znate da li je to stvarno ili je to fotografija. Evo, pogledajte vi sad ovo. I meni se dešavalo da gledam da li je ovo neka slika koju sam fotografisao. Ne, ovo sam čak ja nekim fotoaparatom relativno skromnim u prolazu sa nekog puta fotografisao i zaista su pejsaži neverovatno bliski očima. Kako god, ako krenete što idete više prema jugu, znači od Pijence idete prema Montepulčanu, Montalčinu i sve, počeće sve više da krivuda i sve više će se tražiti vaše vozačke sposobnosti. Dolazit ćete do krajeva kao što je Marema. Mislim da sam ovo pokazao u dosijeu Italije. Ja ne znam kako oni ovo izvedu. Znači, nije mi uopšte jasno kako oni izvedu to, da uđu, izađu, parkiraju. Ja sam probao apsolutno bez ikakvog uspeha. Ili Pitiljano. Evo, to je možda slika bila iz Pitiljana. Ne mogu sad da se setim. I doći ćete na obalu. Toskanska obala je interesantna, lepa, međutim, meni je biser Elba. Elba je zaista bajkovita, podsjeća na ono more na kakvom smo mi odrastali. Dakle, borovi do samih plaža, peščane, šljunkovite plaže, savršeno čisto more. I pošto su obale dosta strmne, naročito mislim na zapadnom delu, tu nema nekog masovnog turizma, dakle, to nije okupirano. Idući duž mora, pa sad krećući se gore prema Liguriji, možete se malo popeti, vidjeti Pizu. Piza je u svakoj kombinaciji dobrodošla, da se vidi. Možete otići do Luke, tamo ima i tekako šta da se vidi. Kako god, Italija je puna detalja, puna skrivenih poruka, takva je i Toskana. Dakle, na sve strane možete prikupiti neki deo aktuelne ili istorijske atmosfere. Jednostavno, čak i fizički napor šetanja gore dole ovim ulicama pričinjava određenu vrstu odmora. Pitali smo se već ranije uz ovu fotografiju da li su Italijanke stvarno najzavodljivije. Ja sam bio slobodan da podelim sa vama dečačku intimu, sećanje na Lauru Antonelli, sećanje na jedan film koji smo išli više puta da gledamo, Peccato Veniale, Laki greh iz 74. Zašto sad ovo spominjem? Manje zbog toga što je Niccolò Machiavelli rekao ko izbegava žene, izbegava i nevolje, ali i koristi, šta god mislio po time, a više zbog toga što sve ovo što je snimano u ovom kultnom, vrlo, vrlo mekanom erotskom filmu je snimano u Masa Carrara, znači to je jedan deo prema Liguri, gotovo skroz gore. Stali smo bili kod La Specije u Liguri, pa evo sad smo zapravo tu došli da završimo. Dakle, na jednoj plaži u blizini Viaređa, tamo gde se okuplja neki fini italijanski svet. Međutim, lepe žene prolaze kroz rad. Ja bih volio sa vama da podelim jednu priču. Ovo je priča o Bianchi Capello. Ona je rođena 1548. godine u Veneciji. Bila je venecijanska plemkinja, poznata po izrazitoj lepoti i po štroumnosti, ali i kao žena spremna da ne birajući sredstva sigurno stiže do svojih ciljeva. Ostala je upamćena po svojoj sklonosti ka intrigama i skandalima. Iz Venecije protiv svoje volje porodica pobegla u Firencu da bi se udala za Pietra Buonaventurija. Bila je to obostrana, ali kratkotrajna mladalačka ljubav. Ipak ovdje nije kraj. Ovo je iz jednog teksta koji je objavljen na stranicama Agore kulturnog centra, odakle vam se sad obraćamo, o uticaju ljubavne strasti na tokove istorijskih događaja. Nije prošlo mnogo, a Bianca, lepa i neobuzdana žena, je postala ljubavnica Francesca I Medičija. Isprva je to bivalo tajno, a nakon zagonetnog ubistva njenog muža, veza sa velikim vojvodom od Toskane je postala javna. Nakon bizarne predstave, uspela je da se uda za Francesca Medičija 1578. Do braka je došla glumeći trudnoću, predstaviši vojvodi bebu neke neobične žene kao njegovog sopstvenog sina. Dakle, dovitljiva žena, Machiavelli tipa i onog vremena. Sklona spletkama i mahinacijama, ubrzo je zaslužila opasnog neprijatelja, moćnog kardinala Ferdinanda I de Medičija, Franceskovog rođenog brata. Istorija pamti da su se uskoro Bianca i Francesco razbolili i da su u obližnjem pođu oktobra 1587. umrli u razmaku od jednog dana. Iako nikada nije dokazano, s razlogom se pretpostavlja da su bili otrovani po nalogu kardinala Ferdinanda. Dakle, u doba renesanse, humanizma, strasti su bile jače od bilo čega. Želja da se dođe do svog cilja podrazumevala je sva sredstva. Grešnik ništa. Kad smo kod Toskane, kod ljubavi, kod žena koje su rešile da se predaju muškim strastima, ne mogu da preskočim jedan film, lep, pre svega estetski izazovan u svakom pogledu, iz 1996. Ukradena lepota. Neko će kazati da je to možda malo lakše šivo nego što bi trebalo preporučiti. Nisam siguran, mislim da je to savršen film da se pogleda pred odlazak u Toskanu i da se pročita Ljubav u Toskani Miloša Crnjanskog, jedan modernistički tekst, negdje između romana i putopisa iz 1930. godine. A sada idemo na konkretne stvari. Svi znamo da je Italija zemlja testenina, paste, svi znamo da je kampanja, o tome ćemo nešto sljedeći put govoriti, možda najbogatija izvornim testeninama, ali Toskana ima svoje testenine kao i svaka regija. Ovo su papardele. Ovo su papardele sa pečurkama, zapravo sa vrganjima su najbolje i sa pančetom. Zapečene u rerni. Odlične, izvrsne. Smete ih slobodno bilo gde konzumirati. Slažu se uz lokalno vino, uz Vernaccia di San Gimignano. To je belo vino, po meni najpribližnije crvenom vinu. Znači, nešto između belog i roze vina, otprilike. Izuzetno moćno, jako, to je jug, tu ima dosta i alkohola i odličan su par. I zapravo ove papardele, one dolaze od papare, od glagola kojim se objašnjava kako mala deca jedu u Toskani. A vi se sjećate kad ste bili mali da vam je neko govorio, baka, majka, ajde da papaš, ajde da dete papa. Nije ni čudo što mi zapravo volimo italijansku kuhinju, bar sam ja odrastao na stalnoj potrebi da se nešto papa. Druga testenina po kojoj je Toskana poznata su pici. Pici su dolaze iz gastronomskog nasleđa Sijene, pa se nazivaju i pinci, pinci senesi. To su zapravo poprilično debeli špageti, to je lepinja jedna zapravo koja se izvalja, kad kažem lepinja u smislu komad testa, pa se to onda uvalja, dobiju se te debele testenine i one su retke u ovim našim radnjama i u mestima, ali su tamo vrlo ukusne, su najčešće najčešće su sveže. Za razliku od papardela koje su sa jajima u principu, pici često budu samo od brašna, a jaja se dodaju kada su neke posebne, kada su neke posebne svečanosti u pitanju, posebni datumi. Ovo su pici sa raguom od veprovine. Divljih svinja je baš mnogo u Toskani. U više navrata smo vidjeli odrubljene glave veprova pored puta, koje neko lovi kad stigne i kako. I meso divljih svinja se u Toskani koristi i za suhomesnate prerađevine i za jelo. Ovo je moćno, jako jelo, izuzetnog ukusa. Ovo je lepljivi ragu, jedan koje je meso koje je sporo i dugo kuvano. Uz njega idu vrlo moćna i ozbiljna vina. Nama ovo zvuči skupo, zato što imamo priliku da se poznamo samo sa skupim etiketama, tamo ga imaju mnogo skromnijim izdanjima. Ovo je Brunello, ovo je prvo toskansko dociđi vino, znači vino koje je ponelo najviši stepen klasifikacije, denominacione, origine, kontrolata i garantita. To im je kao ono dokaz da je to, da je iz tog vinograda 100%, a to je 100% Sangiovese. Grožđe koje je služilo nekad za pojačavanje drugih sorti grožđa u kuvejima. Danas se Brunello gaji na oko 2000 hektara i u oko 200 vinarija. 1960. ostalo je bilo manje od 10 vinarija. Filoksera je pokosila Brunello i ljudi su se iseljavali i prodavali vinograde u bescenje. Njih maksimum 10-ak bili su toliko uporni da su od ovoga vina napravili čudo i Montalcino, mesto u kome se ovo vino razvija i raste, jer menjalo je ukus i buke tokom ovih decenije. Godišnje posjeti, kažu, taj kraj gotovo 1 milion turista. Ovo vino 4 godine leži, od toga minimum 2 u hrastovim buradima i tek onda izlazi na tržište. Nekada je ležovala u velikim hrastovim buradima starim, pa se to smatralo manom, pa je prešlo u novu burad, u barik, onaj čips koji daje ubrzano aromu koje se meni nimalo ne sviđa. Sad je trend opet zadnjih godina da se ovo vino miksano drži malo u bariku, malo u starim buradima, da mu se vrati neki autentični buke, što bi rekli ovi vinski stručnjaci. Od ovoga grožđa se zapravo pravi i rosso di Montalcino, koji je vrlo sličan Brunellu, ali je 12 mjeseci u odležavanju i od toga pola tog perioda u hrastu. Verujte mi, kada ste tamo, svako je vino dobro. Razlike se osjete kad donesete ovdje, kad se udaljite od te atmosfere, znači kad se udaljite od te hrane, od te klime, onda vidite da tu ima ozbiljnih razlika. A tamo uz dobru hranu, ne kažem da su sva vina ista, naravno to poznavao si itekako, razlikuju, ali prosječan konzument ne treba da preteruje, da se izlaže trošku, jer ima jako dobrih vina po vrlo pristojnim cenama. Gastroegoist ne bi bio gastroegoist kada ne bi kojio jagnjetini. Ovo je bujon od jagnjeta iz Mareme. Znači, nevjerovatno ukusna stvar. Ovo se satima krčka. Prvo se jagnjetina jako zapeče na maslinovom ulju, a potom se polako sprema. Mislim, čak 8 sati traje kuvanje. Ruzmarin je tu još od Romeja prisutan. Kažu da ovo vino, tako se pije, može uz Brunello, ali da se zapravo prije uz Morellino di Sansano. Mislim da se tako nekako baš i izgovara. To je minimum 85% Sangiovese, ali s obzirom da je ovaj kraj bliže moru, ima dosta drugačiji ukus, odnosno buke. Kraljica, gastrokraljica Toskane, Bisteka Fiorentina i vino Nobile de Montepulciano ili opet Brunello su savršena kombinacija. Dakle, ovo je zaista vrlo neobičan komad mesa. Mislim da sam pričao o njemu. Imali smo prilike nedaleko od Sijene. Marsijano se zove taj mali hamlet, smeštaj. A vinarija La Lastra, ovo su naši domaćini, ova dva čoveka su profesori enologije u Sijeni. Imali smo priliku, zaista se upoznamo sa vrhunskim delicijama, sa vrhunskim gostoprimstvom i sa savršenom lepotom prirode. Neću vam pokazivati detalje. Teško je dobiti ovo mjesto ne zato što je to nešto jako luksuzno, nego zato što je užasno posjećeno i ljudi dugo čekaju da dođu. Evo, ovo je prilaz Marsijanu, dakle jedna stara građevina sačuvana u autentičnom obliku, a ovo je jedno od njihovih boljih vina, Rovajo, to je jedan kuvede, ima i Sangiovese, izuzetna vina su bila u pitanju. Ako ste bogat čovek, ako niste štedljivi, ako želite da se dokažete, onda je Sasikaja iz Tenute San Guido zapravo pravi izbor uz ovo meso. Ovo je vino koje košta nekoliko stotina evra. Godinama se smatra da je to jedno od najboljih ili možda najbolje italijansko vino. Ja moram priznati da nisam imao priliku da ga probam u originalu. Probao sam njegov falsifikat, smem da vam priznam. Znači, u Italiji je uhapšen jedan čovek koji je imao mesečni promet 400.000 evra zbog prometa falš ovoga vina, koje se uglavnom izvozilo u Rusiju i u Kinu. Ja sam imao prilike na ovim našim prostorima da probam falsifikat. Bio je izuzetan, šta da vam kažem. Evo, ovo je kjanina, ovo je zapravo goveče koje daje ovaj stek. Ovo je najkrupnije goveče možda i na celom svetu, pitomo goveče. Kjanina je goveče koje je služilo vekovima za rad, za tegljenje, a onda su shvatili da ima savršeno meso. Ovo je reč o govečetu gde krava teži oko 800 do 1000 kilograma, a bi gotovo duplo više od toga. Evo ovdje vidite pored ovoga kršnog čoveka iz Vrleti na obodima Sijene, vidite i bika mužjaka Kjanine. Ali i za raju ima i tekako mesa, ovo je porketa, mislim da sam pričao o njoj. Porketa je otkošćeno, rolovano meso sa raznoraznim začinima. Što je radnja skromnija, to je porketa ukusnija. Što su prodavci stariji, to je porketa kvalitetnija. Dakle, zapamtite ta pravila i nikako ne grešite uz porketu. Vernaccia di San Gimignano je opet savršen izbor. Ovo je zapravo jedino veliko ime vinsko belo iz Toskane, sme da se gaji isključivo u reonu San Gimignana, pa te vinarije, kao što je ova La Lastra, kao što vidite, ja njih ovdje promovišem na neki način, imaju vinograde baš pored San Gimignana, a preradu tamo kod Sijene, iako je to razlika par desetina kilometara. Evo, ja sam se ovdje sliku za uspomenu sa jednom trgovkinjom, jednom ženom, čije godine, osmeh, jednostavnost garantuju da je u pitanju vrhunski izbor. Da ne gnjavim i da ne dužim, namučit ćete se gore, dole, nagledat ćete se lepote, nauživati. Neko kaže, a što u Italiji, a što ne u našoj zemlji. Vrlo rado volim našu zemlju, obilazim našu zemlju, ali ovo je miks da imate i istoriju, velika imena književnosti, slikarstva, politikologije, znači imate stvarno jedan miks neverovatan i uopšte ne mogu sebi da zamerim zašto sam posvećen ovim krajevima, zašto im se vraćam, pa vas pomalo i gnjavim. Obilazak ćete završiti sa kantučinijama i Vinsantom, bilo gde, da bilo koji ćošak, bilo koje mesto u Toskani nudi ovo kao deliciju za kraj i nećete pogrešiti. Dakle, pogotovo su kantućini za mene, ja slatka vina ne volim, kantućini su za mene apsolutno vrh. Za mene se kraj ručka završava u Bassano del Grappa, tu u blizini fronta gde je Italija podnela najveće žrtve u Prvom svjetskom ratu, gde ćete probati grapu, akvavite. Dakle, to Italijani piju kao da je džestiv, ja je pijem u različitim prilikama, ali evo neka to bude u povratku mesto gde ćete možda prenoćiti, gde ćete svratiti, gde ćete se upoznati sa ovom istorijom i tradicijom. I to bi bila zapravo ta priča o Toskani iz nekog malkice specifičnijeg ugla. A sada nekoliko principa sa jednim Danilom. Davnih dana sam ovdje nagovestio da će korona imati sindemijske efekte, medicinske i potencijalno opasnije društvene. Bogati su postali još bogatiji, a siromašnih je sve više. I taj trend će se nastaviti u svetu i kod nas. U našem društvu više od pola miliona građana ima status apsolutno siromašnih, a preko 25% je na ivici siromaštva. U našem društvu od minimalca žive porodice oko 350.000 radnika. U vremenu u kome obrazovanje postaje luksus, kao i pristojna ishrana, kada je decu pod znacima navoda najjeftinije upisati u rijaliti i u kladionicu, u vremenu kada i najvredniji i najpošteniji ostaju bez posla, dok se drugi neshvatljivo bogate, nikako ne smemo dozvoliti društvenu bedu. Niti imamo pravo siromašnima, kojih će biti sve više, oduzeti pravo na njihovu fer šansu. Ova ekonomska kriza je nezapamćen udar na srednju klasu, na stup svakog zdravog društva. I mi na taj izazov kao društvo moramo naći odgovor. Kao vernici, kao ateisti, kao agnostici, kao levičari ili kao desničari, svejedno. Najvrelija mesta u paklu rezervisana su za one koji u trenucima velike moralne krize zadržavaju svoju neutralnost, kaže Dante Alighieri. U protivnom, ako ne napravimo taj društveni front, zauzeće ga ekstremni, militantni i krvavog uzbuđenja željni ljudi. Dakle, postojeće besprizorno društveno raslojavanje, siromaštvo i usled ratne krize i nagoveštenih pritisaka moguća i beda, najjače su gorivo za buđenje evropskog pa i našeg ekstremizma. Svako ko želi znati šta će se dogoditi, treba se upoznati sa onim što se već dogodilo, kaže Niccolò Machiavelli. A mi kažemo nešto vrlo slično, što uvek izgovaramo na kraju, a to je budućnost je tako neizvesna da je često precenjena. Ništa se ne dešava bez prošlosti. Učimo se čitanju znakova kraj istorijskog puta. Hvala vam.